Svatko ima svoj doživljaj Zagreba. Netko ga vidi kao živahnu metropolu, a netko kao grad napravljen po mjeri čovjeka. Mnogi u njemu vole neizgubljenu vezu s prirodom, a druge privlači bogatstvo mogućnosti velikoga grada. Zagreb se time ne opterećuje. On je na trenutak glavni grad sa svom ozbiljnošću svojih institucija, ali već začas on postaje opuštenim mjestom koje će vas osvojiti svojim nepretencioznim šarmom. U jednoj će vas ulici iznenaditi užurbani ritam uvijek budnog velegrada, a već iza ugla opčinit će vas slikovita uličica u kojoj je najglasniji zvuk pjev ptica i u kojoj je prevladavajući doživljaj gotovo ladanski. Jedinstven spoj kontinentalne i mediteranske Hrvatske, metropola, ali i grad u kojem je sve nadohvat ruke. Proturječja zagrebačkih ulica, od kojih su neke mirne, tihe, a neke pulsirajuće, savršeno odražavaju karakter Zagreba, grada u kojem svatko pronalazi nešto za sebe. I baš zato što ne postoji jedan Zagreb, on je jedan i jedinstven. Grad Zagreb svjestan je važnosti očuvanja šuma, te iz tog razloga pristupio prijavi i provedbi EU projekta Urb for Dan zajedno sa Hrvatskim šumama i još 6 europskih gradova. Nekad je Grmoščica bila industrijska zona eksploatacije gline, a toga se vremena najbolje sjećaju starosjedioci koji uspoređuju današnje s onim vremenom. Odvoz zemlje sa Grmoščice do Ciglane. To je u početku krenulo dobro i kontrolirano. I to se ručno se kopalo, vozilo se sa malim željeznim vagonetlićima. Ljudi su te spuštali, gurali te vagonetliće. Međutim, kasnije se beskonačna traka postavila, a iza toga su došli i ogromni strojevi koji su počeli strojno kopati i kako je Zagreb bio u izgradnji, ta cigla je išla u ogromnim količinama. Gospodarenje i održavanje park šume Grmoščica iznimno je bitno za njezin opstanak, kao i za sve koristi koje ona pruža. Posebno u ovoj šumi što je to prirodna šuma. Mi smo ponosni na to što imamo prirodne autohtone šume u zoni grada i želimo ih kao takve zadržati. Ova urbana šuma, kao i sve ostale urbane šume, prvenstveno su ugrožene zbog urbanizacije i zbog širenja grada u zonu šuma. Svakodnevno praćenje i motrenje šume zadatak je gradskog lugara. Moj konkretan zadatak je znači obilazak tih odjela i odsjeka koje se nalaze u sklopu Park šuma grada Zagreba, sprječavanje i procesuiranje protupravnih radnji koje se dešavaju na šumi, znači koje se svode na eventualno krađu ogrijeva, ometanje posjeda usred širenja grada Zagreba. Hrvatske šume, radna jedinica Urbano šumarstvo, održava i uređuje park šumu Grmoščica. Preventivno uklanjanje ili urezivanje opasnih stabala radi sigurnosti svih korisnika šume jedan je od zadataka koji se svakodnevno provodi. Dio radnih aktivnosti u park šumi Grmoščica uključuje obnovu šume kao i hortikulturne radove. Edukacija, koja je vrlo važna zbog osviještenosti ljudi o važnosti ovih šuma i njihovog očuvanja za buduće generacije, provodit će se kroz zelenu učionicu i terenske nastave studenata. Ovdje na području šume Grmoščica zapravo smo došli vidjeti razvoj ovog projekta koji je, ja mislim, jedinstven u Hrvatskoj vezano uz uređenje jedne urbane šume, gdje je uređena i trim staza i biciklističke staze, vrlo lijepi sadržaji koji su unaprijedili zapravo stanje ove šume Grmoščica. U budućnosti bi htjeli postići nešto što smo započeli,
a to je da se ne prestane gospodariti ovim šumama, da ove šume nisu samo stvorene za ovu generaciju, nego za sve buduće generacije i da ćemo biti sretni da zadržimo ovaj prirodni pomladak koji će sutra biti buduća šuma. To je naša budućnost i to je naš zadatak kao struke.